Pozdrav. Ovo je priča o Janav HRS kampu. Umag. Od 24.6. Do 6.7. Pa bilo je super. Evo, prije svega htjela bih se zahvaliti gradu Umagu koji su organizator, koji nam je uistinu pružio fenomenalne uvjete. Djeca treniraju 2 sportske dvorane i na vanjskim terenima. Po prvi puta smo u Umagu, što nas jako veseli da smo se vratili u Istru gdje imamo fantastične uvjete. Hrvatski rukometni savez je također po prvi puta ove godine platio za 80 djevojčica i dječaka zajedno, onih perspektivnih, rođenih 2008. i 2009. godište, kompletan kamp. Tako da smo počeli selekcionirati za prva evropska prvenstva koja slijede za 2, to je za 3 godine. Uvjeti su nam fantastični i zahvaljujemo se i našem sponzoru Janafu koji je prepoznao ovaj vrijedan projekt i ulaganje u mlade nam je jedina perspektiva u sportu. Vidimo se sljedeće